Evo, snimim izlazim na kanal. Snimim izlazim na kanal. Dole prema bolje. Ja sad ne znam kako je. Kupuvam vodiče ovdje sve. Ja tu ničem. Ovdje ne vidiš plivaju, tu vidiš. Ovo je naš ljetan narod, majke, kad čovjek sjeti sve šta smo mi doživjeli. A prošlo sam neki Smanovićevim knjigama. Eto, prvi put sam ovdje. Sad ću treba vidjeti. Drina je poduboka sad.